Novi obrat u HDZ-u. Mjesec dana prije unutarstranačkih izbora Milan Kujundžić i Drago Prgomet ujedinili su snage. Suradnju nude Tomislavu Karamarku i Domagoju Miloševiću. No nisu ni počeli pregovarati, već imaju problem. Tko će od njih četvorice biti kandidat za predsjednika? Od ovoga trenutka nas dvojica idemo zajedno. A nude suradnju još dvojici. Prije svega našim protukandidatima, gospodinu Karamarku i gospodinu Miloševiću. Odgovor je brzo stigao. Pristajete li na suradnju? Načelno svakako podržavam i pozdravljam takvu jednu inicijativu koja bi okupljala one kandidate koji nisu sudjelovali lošim procesima, crni fondovi i tako dalje, ili ljudi koji su vidjeli da se to događa, a nisu reagirali. Uvijek sam, kada je posebno u pitanju napredak i boljitak HDZ-a, spreman za razgovor. Nisu ni počeli razgovarati, a već imaju problem. Tko će od njih biti kandidat za predsjednika? Jedan od nas dvojice bit će kandidat za predsjednika. A koji? Vidit ćete. Za 15 dana ćete znati. Čemu tako tajna? Pa nema tajna. Nije tajna. Ali postoji mogućnost da vi odustanete od kandidature za predsjednika stranke? Ne. Moj cilj je i dalje biti predsjednik HDZ-a. Tko će u toj varijanti biti kandidat za predsjednika? Pa gledajte, ja se svoje kandidature ne mogu odreći iz nekoliko razloga. Jedan od tih je svakako što imam odgovornost prema ljudima na terenu koji me podržavaju. Tko će u koju fotelju ne znaju, no znaju da suradnja s Darkom Milinovićem i Jadrankom Kosor ne dolazi u obzir. Oni su stranku, kažu, bacili na koljena. Na to ja mogu odgovoriti i da je HDZ-u dosta gubitničkog mentaliteta. Gospodin Kujundžić je izgubio za predsjednika na svom temeljnom ogranku. Kada shvate specifičnu težinu na terenu, onda dolazi do pregrupacija. Ne bih o tome, pa radim ozbiljan posao. A tko misli ozbiljno i tko puca na koju funkciju, znaće se do 5. svibnja, kada će se službeno predati kandidature.